Dragi gledatelji, lijep pozdrav. Dobrodošli u emisiju Idemo na izlet. Emisiju koju vas svaki tjedan preporučujemo zanimljive destinacije koje možete posjetiti, kao i zanimljiva događanja koja ste možda propustili. Pogledajte što smo za vas pripremili. Četrnaesti međunarodni pčelarski sajam održava se ovog vikenda na sajamskom prostoru u Gudovcu. Okupljeni su brojni domaći i inozemni izlagači, a svoje mjesto na toj tradicionalnoj manifestaciji našli su vinari i proizvođači vinogradske opreme na petoj izložbi vina. Već tradicionalno prva godišnja priredba Bjelovarskog sajma međunarodni je pčelarski sajam. Ovogodišnji, već 14. po redu, održava se ovog vikenda na sajamskom prostoru u Gudovcu u organizaciji Bjelovarskog sajma, Hrvatskog pčelarskog saveza i Pčelarskog saveza Bjelovarsko-Bilogorske županije. Ove godine imamo povećanje i broja izlagača i broja kvadrata. Samim time smo, s obzirom na povećan broj izlagača, otvorili još jednu halu za naše izlagače koja će također biti grijana. Znači, održava se sajam u 5 hala, u jednoj dvorani se održava edukativni dio predavanja, subota i nedjelja za naše pčelare. U hali broj 1 će biti prodaja meda i pčelinjih proizvoda. U hali 8 će biti prodaja pčelarske opreme i dio pčelinjih proizvoda. Dok će u hali 2 biti jedan veliki restoran sa gostiteljstvom i izlagači koji nisu toliko vezani uz pčelarstvo, znači prodaja ostale nekih proizvoda i opreme. Te kao dodatak pčelarskom sajmu imamo izložbu vina i vinogradarske opreme koja je sada već 5. po redu, a ona se održava isto u svojoj zasebnoj hali u paviljonu broj 9. Od kad smo krenuli sa Bjelovarskim sajmom, kad je krenula županija i grad Bjelovar, mi smo evo suorganizatori svih tih pčelarskih sajmova. Mi pčelari smo eto, željni uvijek edukacije što se tiče predavanja, tako da su ta eto, predavanja nam dobro došla i tu su nam evo, blizu, pogotovo našim pčelarima naše županije, a i iz cijele Hrvatske, znači doći će na ta predavanja. A tu je i pčelarska oprema, evo svaki sajam je sve više pčelarske opreme, znači pčelari se mogu obezbijediti na ovom sajmu sa opremom za cijelu godinu, mogu imat veliki izbor, znači nije samo iz Hrvatske nego i iz drugih okruženja drugih zemalja, tako evo mislim pčelarima da znači taj sajam puno, pogotovo eto izmjene se iskustva, druženja, uglavnom evo sajam koji pčelarima puno znači. Na ovom specijaliziranom sajmu sudjeluju pčelari iz čitave regije. Velika posjećenost sajma tradicionalna je posebice zbog bogate ponude pčelarske opreme i proizvoda te niza edukativnih predavanja. Ovo je vjerojatno, ne vjerojatno, nego sigurno najveći pčelarski sajam u Hrvatskoj sa najvećom prodajom pčelarske opreme. Evo još malo ovako bih se mogao nadovezati na izlagače, imamo nove izlagače iz inozemstva, isto tako i iz Hrvatske sa pčelarskom opremom, pa tako po prvi put dolaze izlagači iz Litve. Prijašnjih godina smo već imali izlagača iz Grčke koji dolazi kontinuirano nekoliko godina, ali ove godine dolazi nam još jedna velika tvornica pčelarske opreme iz Grčke. Osim ova dva dana, evo htio bih spomenuti još da u petak imamo jedan edukacijski dan sa osnovnoškolskom djecom. Znači, riječ je o nižim razredima osnovnih škola, kod nas također na sajamskom prostoru, gdje ćemo im kroz jednu malu pčelarsku radionicu demonstrirati kako pčele funkcioniraju, rad sa košnicama, samo vrcanje meda, te će isto tako imati predavanje prilagođeno njihovom uzrastu iz teme apiterapije. Apiterapija zanimljiv je aspekt ovog sajma. Riječ je o metodi liječenja pčelinjim proizvodima pojedinačno ili u kombinaciji s ekstraktima ljekovitog bilja, pri čemu djeluju u sinergiji pojačavajući međusobno djelovanje. Apiterapija je jedna glavna tema ovoga sajma i biti će za posjetitelje sajma otvoreno besplatno apiterapijsko savjetovalište u prostoru u paviljonu 1, gdje će svi posjetitelji, ali i drugi izlagači pčelari, moći dobiti hrpu informacija od strane stručnjaka iz tog područja apiterapije. Od ostalih događanja koja se održavaju tijekom 14. međunarodnog pčelarskog sajma treba izdvojiti medni doručak u organizaciji Ministarstva poljoprivrede, Hrvatske poljoprivredne agencije i Hrvatskog pčelarskog saveza, promociju meda proizvedenog na hrvatskim pčelinjacima, zaštićenih znakom med hrvatskih pčelinjaka, te predstavljanje inovacija u pčelarstvu.
Drugom po redu turopolskom fašničkom trkom u Velikoj je Gorici započeo tjedan maškara i fašničkog ludila. 109. turopolski fašnik svoj će vrhunac doživjeti u vikendu pred nama, a do tada će ključevi grada biti u sigurnim rukama princa fašnika, uz malog Ivicu Majstorovića, pobjednika turopolske fašničke trke. Niti loše vrijeme nije spriječilo Velikogoričane, najvećim dijelom one najmlađe, da se drugu godinu za redom pridruže turopoljskoj fašničkoj trci. Počeli smo od prošle godine jednom lijepom utrkom, jednom zdravom navikom započinjati naše fašničko razdoblje, tako i ove godine. Trčimo u suorganizaciji s Maraton klubom, trčimo za judo klub Fuji, pomažemo im nabavkom rekvizita ove godine. Ključeve grada nije mu bilo teško predati. Turopoljski fašnik postao je neizostavni dio velikogoričkog identiteta. To je velika tradicija, dakle preko jednog stoljeća se ovdje održava fašnik i fašnik je dio našeg habitusa. Mi smo sastavljeni od njega u tom smislu da uvijek početkom godine, naravno kada se okupljamo puno i dugo se pripremamo, dosta je razvijen kroz naša okolna naselja jer imamo, i to je velika naše bogatstvo i prednost, da imamo puno fašničkih grupa koje su domicilne, dakle imamo naravno i gostiju. Ali ove naše domaće, one da se pokažu na fašniku, nekoliko mjeseci prije toga se pripremaju, a onda i nekoliko mjeseci nakon toga se vesele i spominju kako je bilo na fašniku. Primopredaja ključeva održana je u nedavno otvorenom centru za posjetitelje u samom središtu Velike Gorice, a program koji očekuje Velikogoričane i njihove goste nudi za svačiji ukus ponešto. Tradicionalno smo održali malo druženje, malu utrkicu i uz ovaj snijeg, evo, nadamo se dobrom i veselimo dobrom druženju narednih 7 dana do prvo velike pa male povorke, do raznih koncerata, druženja, balova. Evo večeras već imamo prvi bal u našem hotelu, pa onda za tjedan dana drugi bal fašnički, tako da Gorica postaje i veseli se svojoj fašničkoj republici. Pravi pobjednik trke je, kako i priliči najboljima, skroman. Toliko da je svoje mjesto prepustio princu fašniku. Idemo u osnovnu školu Eogera Kumičića i nisam baš očekio drugo mjesto. Mislim, princ fašnik je možda malo varao, ali ne smeta baš. Novi čelnik Velike Gorice za svoju vladavinu koja će potrajati nekoliko dana već ima pripremljene planove. Samo ću reći velike promjene. Velike promjene. Eto, samo to. Ništa više. Vidjet ćete sve u roku od jedan dan. Imam ključ, sve je u prinčevim rukama. Plemenita općina Turopoljska i ove je godine bila primjereno zastupljena na turopoljskoj trci. Iako već u godinama, njen predstavnik odlično se snašao u utrci u kojoj su mu konkurenti uglavnom bila djeca. Imam Tršće gore u Kravarskom, tam i živim. I kaj da vam rečem, imam Tršća 300 čokoti, imam svake godine oko 1800 litri vina. To ja s mojim prijateljima i kumovima ubijem. I kaj, idem. Zem si budem torbicu i pečenu puricu i šel budem hleticu, pilbom dobru kapljicu. Vrhunac turopoljskog fašnika slijedi ovaj vikend kada će u povorci središtem grada proći 20 domaćih grupa maškara. Dolaze nam i gosti, jer kad se mi ludo zabavljamo onda se to i drugima sviđa, tako da ćemo imati ove godine goste iz nekoliko hrvatskih gradova. A za subotu na večer pripremamo dobar koncert. Miroslav Škoro nije bio dugo u Velikoj Gorici. Turistička zajednica Velike Gorice osmišljavanjem jedinstvenih programa i manifestacija nastoji maksimalno iskoristiti sve prednosti geografskog položaja pored hrvatske metropole. Njihov kvalitetan rad polako, ali sigurno počinje davati prve plodove. Turista je iz godine u godinu sve više, a među najprepoznatljivijim događajima posljednjih godina smjestio se upravo turopoljski fašnik. Definitivno da programima koje turistička zajednica organizira stvaramo atmosferu fašničkog razdoblja i potičemo događanja u našim ugostiteljskim lokalima, u trgovini koja, naravno, da bi se pripremili za fašnik, a morate nešto sašiti, našminkati se i tako. Sve to generira određenu potrošnju. Evo, ove godine možemo reći da imamo i nešto veliko što se prepoznaje. Novi hotel Garden Hill u gradu organizira večeras
prvi bal pod maskama, iduću subotu ponovo bal pod maskama. Bez sumnje i ovaj 109. po redu turopoljski fašnik privući će mnoštvo kako domaćih, tako i stranih gostiju. 10. veljače od 14 sati povrka će proći gradom od Školske preko Zagrebačke ulice do parka doktora Franje Tuđmana, a maškare će pratiti uigrani stručni žiri Drele, Vid i Princ Fašnik. Gala večer Tuna Sushi & Wine festivala okupila je mnoštvo posjetitelja, koji su imali prilike isprobati suši kao i raznovrsne morske delicije, koji su za njih pripremili vrhunski šefovi. Četvrti po redu festival donosi i svakodnevna događanja. U Palači Cedulin, poznati zadarski hrvatski restorani, spremat će riblje delicije, uz posebnu ponudu vinarskih kuća sve do 10. veljače. Obilje gastronomskog užitka ponudila je gala večer Tuna Sushi & Wine festivala. Vrhunski hrvatski šef Hrvoje Zirojević, japanski majstor sushija Motohito Mochizuki i zadarski šef Josip Vrsaljko i Ante Kulaš priredili su kuharski šov pripremajući tunu i drugu vrhunsku plavu ribu. Gotovo 1500 gostiju pristiglih na gala večer uživalo je u raznovrsnoj ponudi. Pripremljeno je 17.000 jela. U atriju Palače Cedulin otvoren je Eno Gastro sajam. Svakodnevno šefovi raznih restorana spremat će riblje delicije, a u ponudi su i vina. Posjetitelji za 10 kuna mogu isprobati jelo ili piće, a sav prihod namijenjen je u humanitarne svrhe. S ovim Eno Gastro kutkom nastavljamo do sljedeće subote, odnosno subota na večer, 10. veljače. Na taj način smo u principu bajpasirali situaciju gdje neki od restorana nisu u funkciji, neki se renoviraju, nekoliko ih radi, nekoliko ih ne radi, pa smo odlučili mi stvoriti jednu platformu na kojoj bi se svi ti restorani, odnosno šefovi restorana, mogli prezentirati svojim specijalitetima, koji su ujedno predstavljeni u katalogu eventa koji možete uzeti kući i koristiti kao nekav knjigu recepata, jela od tune. Ove godine smo namijenili sav prihod udruzi za zaštitu žene i djece Duga iz Zadra, koja zaista ima velike potrebe i eto, zadovoljni smo. Prva dva dana samo smo skupili preko 7.500 kuna, a nadamo se da bi do kraja sljedećih 8 dana mogla biti zaista jedna lijepa cifra, lijepi iznos. Dakle, za 10 kuna možete dobiti ili zalogaj, odnosno jednu porciju jela od tune. Svaki dan je druga kombinacija, odnosno kako koji šef iz kojeg restorana dođe svoj specijalitet sprema, ili čašu vina od zadarskih vinara kojih ima 11, ili dvije čaše soka. Mislim, osim jedne zdrave i fine marende u jutarnjim satima ili na večer kad ste u džiru, možete zaista doprinijeti jednom lijepom cilju. Prva subota, prvi dan je bilo, prodali smo nekih 420 bonova, jučer je malo bilo kiša pa je malo lošije, bili nekih 370. I evo, danas je već jutro se pokazalo još bolje. Svaki dan u biti imamo gostovanje restorana, vinara koje humanitarnog karaktera, radimo za udrugu Duga. Što mogu posjetitelji, znači, za 10 kuna dobiti? Znači, za 10 kuna ili dobiju jedno jelo ili čašu vina. U Palači Cedulin svoju ponudu prezentiraju u jutarnjim i večernjim satima i poljoprivredni proizvođači, vinari i uljari zadarskog kraja. U novom i osvježenom izdanju Tuna Sushi & Wine Festival orijentiran je na predstavljanje gastronomske i enološke ponude šire zadarske regije, a svaki festivalski dan nudi drugačiji i bogatiji program. Od 12. do 14. veljače u Makarskoj će se održati četvrti IKER, interregionalni kup kuhara europskih regija, koji će na jednom mjestu okupiti najbolje plasirane kuhare s međunarodnih natjecanja održanih u 2017. godini, o kojih će jedan ponijeti titulu najboljeg interregionalnog kuhara 2018. godine. IKER je osmišljen kao natjecanje nad natjecanjima u kojem svoja znanje i vještine mogu pokazati kuhari osvajači najprestižnijih odličja u prethodnoj godini. Interregionalni kup kuhara europskih regija četvrtu godinu zaredom u Makarskoj organiziraju šefovi kuhinja mediteranskih europskih regija uz potporu grada Makarske. Ovo nam je naša borba dala, reći će to natjecatelji, jer ovo je, oni su se plasirali što su se izborili sa dobrim rezultatima na lokalnim natjecanjima, znači u prošloj 2017. godini. Pobjednici Bisera Mora, pobjednici natjecanja u Italiji, u Crnoj Gori, u Srbiji, Makedoniji, naći će se ovdje u Makarskoj sljedeći tjedan i počet će
svoje natjecanje. Ove godine Škmer je odlučio uvesti neke novine u tijek i sadržaj natjecanja. Ovo je jedino natjecanje koje je imalo pismeni ispit, međutim ove godine smo ga malo promijenili, taj pismeni ispit. Ove godine će se, jedan dio natjecanja će biti medijski Grand Prix, što je novost. Znači, naši natjecatelji prvi dio svojih zadataka imat će potrebu ispričati nešto o sebi, predstaviti recepte, njihovo predstavljanje traje će 15 minuta i stručni medijski žiri će ocijeniti tu njihovu prezentaciju i to će im se isto bodovati za ukupni plasman. Drugog dana započinju natjecanja u boksu, a u 120 minuta Međunarodni stručni ocjenjivački sud će pomno pratiti pripremu jela i serviranje, kao je li sve na svom mjestu, što podrazumijeva pripremu i organizaciju namirnica, pribora i posuđa prije kuhanja. Kuhari će dobiti zadane namirnice, a mogu koristiti 5 svojih kako bi pripremili natjecateljski meni u 3 slijeda, juhu, toplo ili hladno predjelo te glavno jelo. Dužni su izbaciti 4 istovjetna tanjura svakoga jela za žiri, izložbeni stol i degustaciju posjetitelja, s tim da juhu moraju servirati nakon 60 minuta od ulaska u boks, predjelo za 80 minuta, a glavno jelo u roku od 100 do 110 minuta. 10 najbolje plasiranih na tim natjecanjima krenut će kuhat na zadane teme. Utrebili smo za te zadane teme dosta mesnih stvari, na oko jednostavnih, međutim kuhari su bili vrlo zainteresirani za to i često su zvali, nije im bilo jasno da baš sve to moraju upotrebiti. Osim podizanja razine znanja, na IKER-u se svake godine poradi i na širenju poznanstava i druženju kao važnom elementu ugostiteljstva uopće. IKER je koncipiran tako da smo mi domaćini jednu večer, a drugu večer uvijek jedna od zemalja sudionica. Ove godine, znači 13.2. naveče imat ćemo naše kolege iz Bosne i Hercegovine, restoran iz Banja Luke, iz Sarajeva. Oni će pripremati jedno bosansko veče. Škmer je osnovan kako bi se kuharska struka podignula na višu razinu, kako bi se ukazalo na važnost gastronomije i cjeloživotnog obrazovanja u ugostiteljstvu kao ključ uspjeha glavne nam gospodarske grane turizmu. Škmerova natjecanja struku su popularizirala i među mladima, zbog čega strukovne škole iz godine u godinu bilježe sve veće zanimanje za kuharskim zvanjem. Ova manifestacija je iznimno važna za Makarsku iz više razloga. Već je spomenuto bilo, Makarska kao turističko mjesto želi se što bolje prikazati i nametnuti na gastroturističkoj karti Hrvatske, možemo reći Europe. I želimo postati prepoznatljivi kao gastro destinacija. Iz naše perspektive to je ponajprije promicanje gastrokulture, ne samo Makarske, nego i Makarskog zabiokovlja i cijele destinacije Dalmacije i Hrvatske, a drugi bitan razlog iz naše perspektive svakako je sudjelovanje našeg osoblja u svim tim radionicama i u pripremi hrane, pa čak i u ovom dijelu pripreme natjecanja. To iskustvo je uvijek dobrodošlo i zadnje 4 godine, gospođa Marija kaže da radimo zajedno, kroz te 4 godine se vidi ozbiljan napredak i naših kuhara i našeg osoblja. Ključ uspjeha u turizmu je čovjek. Natjecanje edukacije koje provodi Škmer posljednjih godina od presudne su pomoći hotelijerima i ugostiteljima koji muku muče s pronalaskom kvalitetnog kadra koji može odgovoriti izazovima moderne gastronomije. Kao turističkoj destinaciji more i sunce ne znači ništa bez kvalitetnih ljudi. Namjerno nisam rekao kadra jer bitni su ljudi. Bitni su ljudi. Oni su osnovica razvoja Makarske, razvoja turizma i ova manifestacija također pridonosi popularizaciji same struke. Odmah po završetku IKER-a Škmer se priprema za novi izazov, gastronomsku manifestaciju Biser mora u Supetru na otoku Braču. Jedan je to od Škmerovih najambicioznijih projekata koji je osmišljen kao natjecanje turističko-ugostiteljskih škola srednjih i viših i profesionalnih kuhara. Osim natjecanja kuhara, manifestacija uključuje okrugle stolove, enološke radionice, cooking showove, gastro izložbe, degustacije, prezentacije strane i domaće kuhinje, organizaciju gastrotura i zabavni program. Naše izletničko druženje priveli smo kraju. Nadam se da ste uživali u prekrasnim destinacijama i pronašli idealnu ponudu za sebe.
Svoje priče s putovanja, predloge i ideje šalite na našu e-mail adresu idemonaizlet@mreza.tv te nas pratite na našem portalu Mreže TV. Do sljedećeg izleta, lijep pozdrav!